Pogledaj sve to, predmeta sto, rekli bi svi divna zbirka je to, rekli bi svi da sam ja cura što ima sve. Pogledaj to, raskoš i sjaj, tisuća čuda te skriveni raj, sigurno rekli bi svi da ona ima sve. Vrijednih spravica imam na kile, sjajnih stvačica ne znam im broj, sve te trice su da meni mile, ali znam prava stvar nije to. Ljudski bi svijet htjela vidjeti ja, vidjeti njih kako trče, plešu, hodaju na onim, kako se zovu? Aha, noge. Ne možeš to sa perajama, s nogama. Mogla bih trčat, plesat, šetati svud, vidjet, kako se kaže, grad. Htjela bih ja zemlju i sna, gdje svjetlo sunca ljudima sja. Za mene raj bio bi taj drugi svijet. O, kakav san, bar jedan dan meni pomjeri. Pješani žal, nosi me val, zanosa bol. Ja želim to, posjetit loptu gdje ne gore svoje kćeri. Mlade žene koje žele krenut u svijet. Sad spremna sam ja za taj ljudski svijet. Ono što ne znam ja njih ću pitat, što je vatra i što je to, ću na riječ plav. Poći ću, znam, blizu je dan, kad ću iz mora izaći van. Rok naći taj